za minutom šutnje odamo počast za sve one koji su svoje živote dali za domovinu na Hrvatsku, slobodnu i demokratsku, i za prvog hrvatskog predsjednika dr. Franju Tuđmana. Neka im je vječna slava i hvala. Poštovani zamjeniče, zamjenici, pročelnici, kolege vijećnici, mediji, sve vas srdačno pozdravljam i otvaram 7. sjednicu Gradskog vijeća i predložit ću sljedeći dnevni red. Zbog tajminga vremena u kojem smo se našli, što se tiče imenovanja Gradskog povjerenstva za potpore u poljoprivredi i ruralnom razvoju, ovu 7. sjednicu smo i sazvali u ovako kratkom roku. Prije nego što ću predložiti dnevni red, moram vas naravno prozvati, pa ću prije prozivke vas i izvijestiti da sam danas kao predsjednica Gradskog vijeća dobila i odluku o zamjeni vijećnika koju ćemo predložiti kao nadopunu dnevnog reda. Dakle, umjesto Ive Žinića danas je tu gospodin uvaženi vijećnik Mato Krmpotić. Prisutan. Sanja Štingo-Vlašić, nazočna. Stjepan Tonković. Prisutan. Marija Spajić. Nazočan. Damir Šantek se ispričao. Gospodin uvaženi vijećnik Ivo Prajdić. Nazočan. Gospodin Mijo Ančić. Nazočan. Gospodin Stjepan Grudenić. Nazočan. Gospodin Janko Lisac. Ovdje. Nazočan. Gospodin Franjo Glušac. Prisutan. Uvaženi vijećnik Milan Davidović. Ovdje. Uvažena vijećnica Gordana Crnković. Nema je. Gospodin Gojko Divjak. Nema ga. Uvažena vijećnica Ljuba Vrga. Ovdje. Uvaženi vijećnik Dušan Bjelavec. Ovdje. I gospodin Dragiša Lončarević se ispričao. Konstatiram da je prisutno 12 vijećnika od 16. Nakon prozivke predložit ću dakle ovaj dnevni red na kojem imamo samo jednu točku, a to je imenovanje Gradskog povjerenstva za potporu u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Da li još neko osim mene ima prijedlog nadopune dnevnog reda? Ako nema, ja ću predložiti nadopunu dnevnog reda. Dakle, već sam rekla, danas sam dobila odluku o zamjeni vijećnika od Hrvatske demokratske zajednice, Gradski odbor Glina, gdje nas obavještavaju da je jednoglasnom odlukom Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grad Glina, održanog 11. studenog 2014. odlučeno da se vijećnik gospodin Ivo Žinić zamijeni sa sljedećim na listi predloženom ispred Hrvatske demokratske zajednice grada Gline, a to je gospodin Mato Krmpotić. Nisam ustajala, ali ako je potrebno mogu ustati ispred mandatnog povjerenstva. Kao predsjednica mandatnog povjerenstva daću kratko izvješće. Dakle, na temelju članka 41 statuta grada Gline, mandatno povjerenstvo kao radno tijelo Gradskog vijeća grada Gline obavještava Gradsko vijeće o mirovanju mandata vijećnika po sili zakona, zatim o mirovanju mandata vijećnika zbog obnašanja nespojive dužnosti, te o zamjeniku vijećnika koji umjesto njega počinje obavljati vijećničku dužnost. Na prijevremenim lokalnim izborima za župana Sisačko-moslavačke županije koji su okončani 26. listopada 2014. godine za župana izabran gospodin Ivo Žinić koji obnaša dužnost vijećnika u predstavničkom tijelu grada Gline u mandatu 2014. do 2017. godine.
U smislu odredbi zakona o lokalnim izborima, članka 78 stavka 3 tog zakona, župan ne može istovremeno biti i član predstavničkog tijela jedinice lokalne samouprave, te mu u slučaju izbora za čelnika izvršne vlasti u jedinici regionalne samouprave mandat u predstavničkom tijelu miruje po sili zakona. S obzirom na to, mandat miruje protekom roka od 8 dana od dana prihvaćanja nespojive dužnosti. U konkretnom slučaju, mandat gospodina Ive Žinića u Gradskom vijeću grada Gline miruje počevši od 13. studenog 2014. godine. Pročitanim dopisom od strane Hrvatske demokratske zajednice, koji je zaprimljen 17. studenog 2014. dakle danas, utvrđeno je da će izabranog vijećnika, čiji mandat miruje u predstavničkom tijelu grada Gline, zamjenjivati kandidat gospodin Mato Krmpotić sa prebivalištem u Glini Prekopa 149. Umjesto člana gospodina Ive Žinića, kojemu mandat miruje po sili zakona, pravo sudjelovanja i odlučivanja na sjednicama Gradskog vijeća grada Gline ima zamjenik određen od strane Hrvatske demokratske zajednice, Gradske organizacije grada Gline, počevši od dana dostavljanja ove obavijesti. Slijedom svega, vijećnika Ivu Žinića u Gradskom vijeću grada Gline zamjenjuje gospodin Mato Krmpotić od 17. studenog 2014. te je dužan na prvoj sjednici Gradskog vijeća od stupanja na dužnost položiti prisegu. Evo, to je bilo izvješće mandatnog povjerenstva. Predlažem, dakle, da ovo izvješće stavimo kao prvu točku. Nema potrebe, možemo to i... Samo na znanje i onda položi prisegu i možemo dalje. Ja se potpuno slažem, ali evo, ja sam dobila upute od zamjenika gradonačelnika, ali evo, s obzirom da nam je gospodin Glušac sugerirao, da li se onda slažemo da zapravo ne idemo u nadopunu dnevnog reda, da ne idemo u nadopunu, nego da prije, znači samog početka, znači prije dnevnog reda, obavimo ovaj postupak, dakle okončamo ovaj postupak i da pozovemo kandidata gospodina Matu Krmpotića da prisegne. Ja ću, uvaženi gospodine Krmpotić, pročitati prisegu, a vi ćete samo reći prisežem i doći potpisati. Dakle, prisežem svojom čašću da ću dužnost vijećnika u Gradskom vijeću grada Gline obavljati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta grada Gline, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak Republike Hrvatske i grada Gline. Prisežem. Evo, izvolite. Dođite potpisati. Evo, čestitam i želim puno uspjeha u radu svima nama, a i vama. Evo, mislim da smo se ovim postupkom, zahvaljujem na sugestiji, olakšali postupak. Znači, riješili smo prije samog dnevnog reda, bez ikakve nadopune, dakle, ovu zamjenu vijećnika u našem gradskom vijeću. Evo, znači, ako se sada slažemo, možemo preći na ovaj predloženi dnevni red sa, dakle, prvom točkom, imenovanje Gradskog povjerenstva za potpore u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Ako nema niko nadopunu, dajem ovaj dnevni red na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ko je protiv? 12 njih ima, dakle, konstatiram da je dnevni red jednoglasno prihvaćen. Otvaram aktualni sat, ako neko nešto ima pitati. Ako ne, prelazimo na prvu točku. Zatvaram aktualni sat i prelazimo na prvu točku. Otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Ivo Prajdić.
Štovana predsjednice, zamjenici, gospodo dogradonačelnici, štovani vijećnici, štovani gosti. Evo, prije nego prijeđem na dnevni red, ovo je prva sjednica na kojoj smo se sastali bez bivšeg vijećnika, međutim sada župana, pa bi u ime kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske seljačke stranke i Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević čestitao našem novom županu na izboru u ime vijećnika i nadam se i u ime svih građana grada Gline, bez obzira da li su glasali za njega ili nisu. Isto tako iskoristio bih priliku da čestitam izabranom vijećniku, ali sada evo i u kvoti naše koalicije koji će od sada zajedno s nama odlučivati o budućnosti ovog grada u gradu Glini. No evo, što na predsjednici da pređem na točku dnevnog reda koja je predložena, pa bi isto tako u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević i Hrvatske seljačke stranke predložio odluku o imenovanju gradskog povjerenstva za potporu u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Članak 1. U povjerenstvo se predlaže sljedeće osobe: Stjepan Tonković, Stjepan Grudenić, Ivo Prajdić, Ljuba Vrga i Damir Fabijanac. Evo, hvala vam lijepo. Zahvaljujem, uvaženi Grudenić Prajdić. Da li još neko ima nekakav prijedlog? Uvaženi vijećnik, dr. Bilajac. Poštovana predsjednice, zamjenice gradonačelnika, poštovani kolege vijećnici, javljam se povodom moje prve predložene tačke sa prijedlogom da se među imena ovih predloženih doda ime iz Demokratske partije Srba, Vlajković Nada, diplomirani ekonomista, kao predstavnik naše stranke. Zahvaljujem vijećniku. Da li imamo još prijedloga? Zamjeniče, izvolite. Poštovana gospođo predsjednice, zamjenici predsjednice, poštovani gospodine zamjeniče gradonačelnika, pročelnici, gospodo vijećnici, sve vas lijepo pozdravljam. Vezano za ovaj prijedlog koji smo čuli od kluba predstavničke većine, ja moram napomenuti samo dvije temeljne stvari. Dakle, ovo povjerenstvo je povjerenstvo gradskog vijeća i po prirodi stvari u njemu bi trebali biti u prvom redu vijećnici. A primijetili smo i čuli da je kao jedan od članova tog gradskog povjerenstva predložen i pročelnik upravnog odjela. Ja ne znam da li ste vi pribavili njegovu suglasnost. Prema informacijama koje ja imam, on nije suglasan da bude član tog povjerenstva, pa evo, molim vas da se o tome očitujete, to je jedna stvar. I druga stvar, on će isto tako po prirodi stvari iz svog radnog mjesta sudjelovati u cijeloj toj proceduri dodjela potpora, tako da mislim da bi bilo u redu da svi članovi povjerenstva budu ujedno i gradski vijećnici, odnosno druge osobe po prijedlogu gradskih vijećnika. Čuli smo prijedlog ovdje ispred DPS-a, što se tiče, evo ja mogu govoriti ispred, ajmo reći, izvršne vlasti, radi se dakle o jednom amandmanu s kojim smo mi suglasni. Koliko sam shvatila, do sad imamo dva prijedloga. Da li još neko ima prijedlog? Ako nemamo prijedlog, ja ću ova dva prijedloga, uvaženi vijećnik Prajdić. Evo, ja bih htio reći samo par riječi u vezi našeg prijedloga. Mi smo dobro razmotrili prijedlog
i nastojali smo da to budu osobe koje nešto znaju o poljoprivredi. Isto tako, kao i do sad u praksi, ovih zadnjih 15-ak i više godina, u povjerenstvu je uvijek bio netko iz upravnih tijela grada Gline, a vodili smo brigu da to bude pročelnik, vede pročelnika za, između ostalog, i za poljoprivredu, koji će sa svojom službom pripremiti materijale i pomoći povjerenstvu da lakše odradi taj, po meni, vrlo važan posao za poljoprivredu. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Ivi Prajdiću. Da li se još neko javlja za riječ? Izvolite, zamjeniče. Zahvaljujem, dakle nije uopće problematičan taj dio priče. Nesporno je da će gospodin Fabijanac sudjelovati u tome, međutim isto tako primjerenije je kada gradonačelnik imenuje povjerenstva da tada u prvom redu možda da prednost onima koji rade kao zaposlenici gradske uprave. Dakle, ja i opet apeliram na to da gradsko vijeće ne imenuje nekoga koji je ujedno i zaposlenik gradske uprave. I još jedna stvar, niste se očitovali u prijedlogu DPS-a. Možemo stanku od 10 minuta, pa ćemo se očitovati. Evo, predlažem stanku od 10 minuta. Pa molim, evo, mislim da je to kratko vrijeme gdje možemo se dogovoriti. Zamjeniče, pročelnici, uvaženi vijećnici, nastavljamo raspravu nakon stanke. Pa molim dalje ko se javlja. Uvaženi vijećnik, dr. Bilac. Uvaženi predsjednice, gradonačelnika i kolege, javljam se u vezi prve tačke i sa namjerom da amandman koji sam predložio ranije povučem. Iz tog razloga što je gospođa Ljuba Vrga predstavnik nacionalne manjine, a ovdje je već ranije određeno 5 članova, da to ne remetim, povlačim moj prijedlog. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Bilajcu. Da li se još neko javlja u raspravi? Uvaženi vijećnik Ivo Prajdić. Štovana predsjednice, evo, želim vas izvijestiti u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, Hrvatske seljačke stranke, da klub ostaje pri svome prijedlogu. Uvaženom vijećniku Ivi Prajdiću. Da li se još neko javi u raspravi? Izvolite, zamjeniče. Zahvaljujem, zapravo nemam ni ja ništa novo dodati, samo evo moram reći da nismo u raspravi čuli da li je predloženi gospodin Fabijanac ujedno i suglasan s tim, a možda mi je promaknulo, pa vas samo zamoljavam da mi kažete svima nama zapravo tko će biti predsjednik povjerenstva. I na kraju još samo ponavljam da je člankom 19. programa za dodjelu subvencija jasno propisana nadležnost i upravnog odjela u cijeloj ovoj proceduri, pa ponovno apeliram da kao petog člana predložite nekog od vijećnika. Hvala lijepo. Zahvaljujem zamjeniče. Obzirom na ovu konstataciju što ste vi rekli za predsjednika, povjerenstvo kada se oformi će samo između sebe izabrati predsjednika. Dakle, to nije predmet sada rasprave. Da li se još neko javlja? Ako se ne javlja, s obzirom da nam je ostao jedan prijedlog, daću ovaj prijedlog na glasovanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dakle, konstatiram da je ovaj prijedlog prošao jednoglasno. I uvaženi vijećnici, izvolite. Pa evo sada, s obzirom da ste donijeli odluku jednoglasno, ja bih odmah
pozvao sve ostale članove povjerenstva, osim Damira Fabijanca, on je tamo svaki dan, da se odmah sutra ujutro jave kako bi se što prije usaglasio tekst natječaja koji ide u javnu objavu. Dakle, da se s tim ne čeka. Hvala lijepo. Zahvaljujem zamjeniče. Upravo i zbog toga, zbog žurnosti cijelog postupka, smo i imali ovu sjednicu, pa evo apeliram na povjerenstvo da se u okviru stručne službe, koja je ovim postupkom, našom odlukom, dobila i nalog za žurno postupanje, da se sve odradi u roku kako bi naši građani imali mogućnost javiti se za potpore u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Uvaženi vijećnik Ivo Kraljić se javlja za riječ. Evo, ja bih se zahvalio gospodinu zamjeniku gradonačelnika zbog ove žurnosti. Svi znamo da smo i zbog toga i sazvali danas sjednicu gradskog vijeća. I sad bih molio, onda kad je već evo, skoro pa pozvao izabrane vijećnike, odnosno izabrane članove povjerenstva, da se odmah dogovorimo, odnosno ili želi pozvat, ili možemo reći da to bude ujutro, ne znam, u 8 sati, da ne moramo posebno slati poziva. Kad odgovara. Može. Znači, u povjerenstvo ujutro u 8 sati u šestici ili gdje. Evo, znate svi. Evo, smatrajte to kao poziv. Zahvaljujem uvaženom vijećniku Ivi Prajdiću. Evo, ja se nadam da smo svim ovim zaokružili cijeli postupak, odnosno proceduru, do ovog trenutka, a dalje će svoje sve poslove obavljati povjerenstvo u sklopu svojih ovlasti i sve daljnje aktivnosti. Evo, to bi bilo za danas sve. Zahvaljujem vam, uvaženi vijećnici, na radu i svima onima koji ste sudjelovali, koji ste došli. Zahvaljujem medijima i zatvaram ovu 7. sjednicu gradskog vijeća. Ujedno ću najaviti da ćemo početkom 12. mjeseca imati sljedeću sjednicu koju pripremamo, puno opsežniju, tako da evo, svi smo u radnom elanu i ova sjednica je sa jednom točkom, ali nadoknadit ćemo to itekako na sljedećoj sjednici. Zahvaljujem još jednom.